Pandemija koronavirusa ušla je u sve oblasti života, donijela je i niz promjena koje su utjecale na status zaposlenih osoba kako u svijetu, tako i na području Tuzlanskog kantona. Upravo to je jedan od razloga zbog čega je došlo do povećanja broja samostalnih poduzetnika i održivog samozapošljavanja, za što i vlada Tuzlanskog kantona pruža podršku. Pokrećem jednu autopravonu i vulkanizersku radnju u Srebreniku, pa bit će mi ovo dobra financijska injekcija. Mislim, ne samo meni, nego svima ovdje. S ciljem samozapošljavanja i zapošljavanja branilaca i članova njihovih porodica sa područja Tuzlanskog kantona, pored prilike za obavljanje volonterskog staža, Ministarstvo za boračka pitanja programom rada izdvojilo je oko 1,3 miliona konvertibilnih maraka za 42 korisnika. Radi se o značajnom projektu gdje se kroz registraciju direktne obrti, dakle registraciju koja je zasnovana na zakonu o obrtu i djelatnosti, uvodimo dakle nova preduzeća, nove obrti i što je svakako veliki društveni značaj. Ovim je vlada Tuzlanskog kantona pokazala da je opredjeljenja za zapošljavanje boračke populacije kao i članova njihovih porodica. Kandidati koji su koristili sredstva po ranijim pozivima i nakon isteka ugovorenog perioda od 24 mjeseca uspješno održavaju i posluju na tržištu, a ove godine priliku za samostalnu djelatnost iskoristila je Jedina Husić, kojoj će ova sredstva pomoći da svoju ideju realizuje u djelo. Iako nema veze sa mojom strukom, ja želim pokrenuti rent-a-car agenciju i sam novac ću uložiti u tu ideju. Ovaj projekat jedan je od ključnih projekata Ministarstva za boračka pitanja, a planirano je povećanje sredstava za ovu namjenu i u narednim godinama s obzirom na to da se projekat pokazao uspješnim, a ovakvi i slični projekti pomažu u sprečavanju odlaska stanovništva kako iz Bosne i Hercegovine, tako i sa područja Tuzlanskog kantona.